Uz obalu Kaštelanskog zaljeva u dužini od 20 km između Splita i Trogira smjestilo se 7 bisera srednjeg Jadrana, 7 kaštela. Dijele ih na gornja i donja, a to su Kaštel Štafilić, Novi, Stari, Lukšić, Kambelovac, Gomilica i Sućurac. Kaštela mnogi nazivaju predgrađem Splita, a izgradnjom aerodroma kaštela su i postala vrata Splita u svijet. Kaštela od Resnika, turističkog naselja sa autokampom i hotelima te naseljem bungalova na obali Kaštelanskog zaljeva. Na obalnom pojasu od Resnika do Kaštel Starog jedna na drugu nadovezuju se šljunčane i pješčane plaže, pogodne za kupanje i sportove na vodi. Sjeverno od Resnika je područje Bijača, koji se prvi put spominje u povelji hrvatskog kralja Trpimira 852. godine, uklesanoj u kamenoj ploči. Tu je bio posjed i dvor hrvatskih vladara. Otkriveni su ostaci predromaničke crkve Svete Marte i dijelovi poznatog ciborija s natpisom i pletarnom dekoracijom, koji se sada čuva u Arheološkom muzeju u Splitu. Kaštel Štafilić 1500. godine podigao je Trogiranin Stjepan Štafilić na otočiću uz obalu, a s kopnom je bio spojen pokretnim mostom. Sačuvana je kula prema moru. Osim crkve u renesansno-baroknom stilu iz 16. stoljeća, ističe se kastel porodice Pera i renesansno utvrđena zgrada s velikim balkonom. Kulu u neposrednoj blizini Kaštela Štafilića podigla je splitska porodica Papalić 1548. godine. S njene sjeverne strane razvilo se kasnije seosko naselje. Sretna i vesela, pjesmom uz gitare
pjevaju o tebi tradiciju staru od djedova svojih nastavljaju oni pjevajući noći Kaštela. Kozjakom snivaju Kaštela, divni kraju, rodni kraju, zavičaju. Ja mislim svakog dana, svake noći, samo na te. I želim da se vratim na obale i žala mora tvoj. Na obale i žala. Kaštel Novi sagradio je 1512. godine na svom posjedu trogirski plemić Pavao Čipiko, sinovac Koriolana Čipika. Sačuvana je kula kaštela s grbom obitelji Čipiko. Na sjeverozapadnoj i južnoj strani kule vide se ostaci pregrađenih renesansnih prozora. Kastelu je pripadala renesansna crkva Svetog Roka sagrađena 1586. godine. Tu je danas galerija. Je gradska lođa iz 18. stoljeća. Iznad sela na lokalitetu Miri ostaci su rimske ladanjske vile. U 11. stoljeću tu je sagrađena crkva, a kasnije vjerojatno u 12. stoljeću i samostan. Odnosno Kaštel Novi i Kaštel Stari. Kaštel Stari bio je opkoljen jarkom i pomičnim mostom spojen sa kopnom. Sagradio ga je 1476. godine trogiranin humanista Koriolan Čipiko. Sjeverni dio kaštela utvrđen je kulama, a na južnoj ima izgled ljetnikovca i otvoren je prema moru, balkonom i renesansnim prozorima. Dvorište je okruženo trijemom. Naselje koje se razvilo uz kaštel bilo je opasano bedemima. Tragovi bedema vide se u zidovima nekih kuća. U mjestu je crkva Svetog Josipa u renesansnom stilu i barokna župna crkva. U kući obitelji Čelio Čega iz 1487. godine nalaze se zanimljive zidne slike iz 19. stoljeća s romantičnim pejzažima.
Kaštel Starom nalazi se Hotel Palas, ugostiteljski i turistički ponos Kaštel Starog. Plovići istočnije Kaštelanskim zaljevom, stižemo u Kaštel Lukšić, kojeg je 1687. godine sagradio trogirski plemić Nikola Vituti u obliku utvrđene vile s unutrašnjim velikim dvorištem. Pomični most spajao je kaštel sa kopnom. A ovo su pak ostaci nekadašnjeg kaštela Rušinica, sagrađenog u 15. stoljeću. Tom kaštelu pripada crkvica s legendarnim grobom Miljenka i Dobrile. Legenda o njihovoj smrti podsjeća na sudbinu Šekspirovih junaka Romea i Julije. Thank you.
Stara župska crkva iz 1515. godine građena je u gotičko-renesansnom stilu. Radove izveo domaći majstor Ivan Radičić. U crkvi je vrijedan inventar. Posebno se ističe lik na sarkofagu i reljef nadbiskupa Arnira, remek djelo gotičko-renesansne skulpture. Crkvica s legendarnim grobom Miljenka i Dobrile. Na mjestu nekadašnjeg sela Osorok sačuvala se romanička crkva Svetog Lovre iz 12. stoljeća, a nedaleko je i crkva Svetog Jurija iz 9. stoljeća. Thank you.
snajne priče. Pogale bi slušali palam pisane i svjetlom i jedrima priča. Pogale bi slušali Kaštel Kambelovac podigla je splitska porodica Kombi u 15. stoljeću. Obnovljen je 1560. godine. Nalazio se prvobitno na otočiću uz obalu. Nasipom obale u 19. stoljeću, kaštel je izgubio svoj odvojeni položaj. I danas dominira naseljem. Uz nju je renesansni ljetnikovac porodice Kombi, a na obali je utvrđena kuća porodice Kombi iz 16. stoljeća. Gomilica bio je nekada posjed splitskih benediktinaca, koji im je darovao kralj Zvonimir 1078. godine. Thank you.
U sjevernom dijelu naselja sačuvala se romanička jednobrodna crkva Svetog Kuzme i Domjana, koja se prvi put spominje 1171. godine. Radi zaštite prostora izrađen je kaštel u prvoj polovici 16. stoljeća na otočiću zvanom Gomilica. Kaštel je u znatnoj mjeri sačuvao originalni izgled. Valjde se kaštelane, da su liče nek spričanke, ali sve ti duje, neće ni da čuje, ajme čaču mu ja. Ali sve ti duje, neće ni da čuje, ajme čaču mu ja. Sad je sađu motvu rešta, i sve toga duje fešta. Mili Bože čuda, te lipote svuda, ajme čaču mu ja. Mili Bože čuda, te lipote svuda, ajme čaču mu ja. Signorina Filomena, svakog dana momke mijenja. Mili Bože čuda, te lipote svuda, ajme čaču mu ja. Mili Bože čuda, te lipote svuda, ajme čaču mu ja. Kaštel Sućurac bio je nekada imanje splitskog nadbiskupa s kapelicom iz 14. stoljeća. Kaštel je opasan zidom, a sagrađen je i nadbiskupski ljetnikovac. Palile se kaštelanke, da su liče nek spličanke, ali sve ti duje, neće ni da čuje, ajme čaču mu ja. Ali sve ti duje, neće ni da čuje, ajme čaču mu ja. U mjesto se čuva nadvratnik s natpisom iz 17. stoljeća, i jedan je od najpoznatijih srednjevjekovnih epitafnih spomenika u Dalmaciji. U mjesnom domu memorijalna je zbirka, a na zgradi je brončani reljef rad Joke Kneževića. Thank you.
Salona je najvažnije starokršćansko arheološko nalazište iza Rima. Najznačajnije je mjesto hrvatske povijesti. Ako šta je u porad, mali mi je pal,
a ti baciti mu crnu mandarinu, bit će i mornace. Dođe Pagulo je u mrak, ropa je teran. Ostale su samo tužne uspomene, da je nekad bilo pisme u sfera. Dojdi, dojdi, brode, dojdi, dojdi, brode, i pod našu rivu, ako šta je u porad, mali ti je pao, pa ti baci cimu, crnu mandarinu, bit će i ponace, dođe majestra. Dojdi, dojdi, brode, i pod našu rivu, ako šta je u porad, mali ti je pao, pa ti baci cimu, crnu mandarinu, bit će i ponace. Dođe maestra. Bila je to tek kratka šetnja s klikom, riječju i glazbom kroz sedam bisera srednjeg Jadrana, sedam kaštela. Napominjemo kratka jer kaštela treba posjetiti i osobno se na mjestu povijesnih zbivanja uvjeriti u činjenicu da su priroda i povijest ovdje ostavili upečatljiv trag. Dobrodošli u Kaštela.